čistiti ulicu, raditi na šalteru u banci ili skakati s padobranom. Ne, ovo nije pitanje za milijun kuna, već uvod u priču o jednom za hrvatske prilike neobičnom zanimanju. Govorimo o padobranstvu, djelatnosti koja u Hrvatskoj, za razliku od europskih zemalja, još uvijek ne našla svoje mjesto pod suncem. In the summer sky, flying high, flying high, take me on your flight, flying high. Zamislite da svaki dan s visine od nekoliko tisuća metara padate na zemlju brzinom od 200 km na sat i da vam je uz sve to još i posao. Laicima ovo možda zvuči uzbudljivo, no Darku Tupeku padobranstvo je profesija. Prvi skok napravio je 1997. godine, a do danas je skočio više od 1500 puta. Ljubav prema slobodnom padu pretvorio je u profesiju, radi kao učitelj padobranstva, no i sam priznaje da od ovog posla u Hrvatskoj za sad nema kruha. Mi smo sa klubom stvarno počeli tu jednu novu eru padobranstva i tog sporta u Hrvatskoj. To bi trebalo, znači, neko dogledno vrijeme biti onda solidan jedan posao od kojeg se onda može živjeti. U odnosu na ostatak svijeta, u Hrvatskoj još uvijek postoje predrasude prema ovakvom obliku rekreacije. Usporedbe radi, u duplo manjoj Sloveniji aktivno je 15-ak tandem pilota, koji zajedno godišnje naprave i do 2000 skokova. U Hrvatskoj se godišnje napravi tek 500 skokova, a broj aktivnih profesionalnih padobranaca jedva možemo nabrojati na prste jedne ruke. Slaboj popularizaciji padobranstva u nas djelomice je kumovala i cijena. Naime, ukoliko želite osjetiti slobodan pad i sigurno se prizemljiti, tandem skok stajat će vas nešto više od 1000 kuna. A kakav je osjećaj? Najstrašniji trenutak, pa obično ljudi kažu da je najstrašnije kad se otvore vrata, onda život proleti pred očima. Ali to sam nekako odradio i ono kad me posio je kad odbrojava 1, 2, 3, kad sam ispod mi je bio najstrašniji zbog tog salta jednog. Koliko je padobranstvo opasno? Ljudi iz struke tvrde da je sigurnije nego primjerice prelazak preko pješačkog prijelaza. U kategoriji zrakoplovnih djelatnosti ima najmanju vjerojatnost nesreće sa smrtnom posljedicom. U SAD-u svake godine padobranom skoči oko 5 milijuna ljudi. Smrtno ih strada 30, a u 95% slučajeva razlog je ljudska pogreška, odnosno neispravno složena oprema. Uzbudljiva, no isto tako i vrlo skupa investicija. Naime, da biste uopće krenuli u biznis padobranstvom, u startu vam treba oko 130 tisuća eura. Ovakav avion danas na tržištu je, znači, između nekakvih 70 do 90 tisuća eura, znači ovisno o opremljenosti aviona, prije svega ovisno i o preostalom resursu aviona. Cijena jednog tandem padobrana je nekih 11 do 13 tisuća eura, znači to je nekakvih 80 do 90 tisuća kuna. I dakle, ono, to je investicija što se tiče same opreme. A osim opreme, tu je i obvezna obuka za profesionalne tandem pilote. Da biste postali učitelj padobranstva, morate ispuniti određene uvjete koji uključuju najmanje 500 skokova iz aviona te minimalno 10 sati slobodnog pada. Obuka također košta, no ništa ne može zamijeniti osjećaj kojeg doživite dok padate brzinom od 200 km na sat. Tako barem tvrde adrenalinski ovisnici iz naše priče. Mi smo im u to povjerovali i bez obzira na njihova nagovaranja, slobodni pad ovaj put smo preskočili. Naklada Ljevak ovoga vam tjedna poklanja knjigu koja govori o najčudesnijim primjerima iz povijesti prirodoslovnih otkrića. Ako je želite pročitati, pošaljite nam njezin točan naziv, a vi prema običaju nagrađujemo samo najbrže gledatelja. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja još jedne emisije. Do sljedećega tjedna i novih gospodarskih aktualnosti, lijep pozdrav!